Nizozemska, jedan od opasnijih sastava iz ove skupine i tu se apsolutno mora biti oprezan. Hrvatskoj prvi napad, tamo je Duvnjak krenuo na poziciji srednjeg, Cindrić za sad na lijevoj strani, Martinović na desnom vanjskom, pokušaj odmah križanja vanjske linije, Duvnjak pa Martinović, ide li prvi šut, još jednom Cindrić traži rješenje prema Marinu Šipiću koji je krenuo na poziciji pivota, drugi put nije prošlo, već su podigli njemački suci ruke, pet od Hrvatskoj izlačivanja. Cindrić i pored gola, otišlo je to ipak pored gola, evo jedan dugi napad, Belgija se uspjela obraniti, idemo sada vidjeti što će napraviti domaćini tog prvoga pokušaja. Jeroen de Peul je igrač sa loptom tu koji će odmah iz igre, on je prije svega specijalist za obranu, a jedan igrač Belgije mogao bi vam biti poznat, to je ovaj srednji vanjski s brojem 34, Arber Kerimi, koji je svoje vremena nosio je dres hrvatskog prvaka Zagreba, odnosno bio je tu u sezoni 2017-2018. Pokušaj Komana na crtu nije prošao i da sada hrvatska kontra i to će biti pogodak. To će biti pogodak Domagoja Duvnjaka za vodstvo Hrvatske nakon nepune 2 minute. Ponovno Kerimi, to je sad šut iz koraka, ali pokazuju njemački suci pod prekršajem. Kerimi, pa izlazak tamo Iva van Kosena sa krila i ovo je obrana iz prostora, pokazuju suci, set na